Na području podmorja Trstenik u Kaštel Sućurcu, koje se istražuje već 4 godine za redom, protekle je nedjelje uočeno fascinirajuće otkriće. Naime, ronioci koji su započeli istraživanje podmorja ovog područja još 2002. godine, kada su iz mora izvađene amfore, uočili su i ostatke broda, za koje se tada pretpostavljalo da potječe iz rimskog doba. Ovog puta pretpostavke su se obistinile, jer su na dnu mora označeni prednji i stražnji dio broda, te su nakon identifikacije po drvenoj konstrukciji ucrtani orijentiri kako bi se nastavila daljnja provedba istraživanja. U proteklom su periodu također na ovom području označeni položaj cjelovitih dolija, pilona te skupina amfora. Ovo je područje tako određeno kao jedno od najistaknutijih područja podvodne arheologije. Ovo je jedan od brojnih lokaliteta u Kaštelanskom zaljevu, već par godina se tu vrše sustavna istraživanja i nalazi su jako zanimljivi i na ovom području i na općenito na lokalitetima u Kaštelanskom zaljevu. Samim time postoji jedna inicijativa da se kompletan Kaštelanski zaljev, odnosno njegovo podmorje, zaštiti kao kulturna cjelina, zbog toga što osim što je tu devastacija vršena 50. i 60. godina, kad su se radile tvornice, lučki infrastrukturni objekti, da bi se spriječilo bilo kako moguće daljnje devastacije, da bi se šta više toga sačuvalo i istražilo, se kompletnu cjelinu Kaštelanskog zaljeva, odnosno njegovog podmorja, planira zaštititi. Uz ovaj lokalitet, na primjer, u sljedećih 10 dana će početi istraživanje i zaštita lokaliteta Kopilice kraj Trogira. Već odavno poznajemo područje Resnika, područje Divulja kao reprezentativne lokalitete, a i prošle godine, odnosno zadnje 2 godine, na poluotoku Vranjic je nađeno nevjerojatno mnogo eksponata arheološkog materijala i uz to sve skupa, znači ovaj lokalitet u sve te druge lokalitete kao što su već Vranjic, Sućurac, čak i Salonitanska luka za koju se zna da postoje, ali malo konkretnih dokaza je kod nje nađeno, daju jednu posebnu važnost ovom dijelu naše obale, koja je do sada već mnogo devastirana. Sa tim nekim inicijativama se pokuša da sama zaštita, da sama devastacija u buduće bude puno manjeg opsega, što šta više toga zaštiti i istražuje. Irena Radić-Rossi iz Odjela za podvodnu arheologiju istaknula je kako su na području Kaštelanskog zaljeva do danas pronađene čak 3, i to pored Divulja te u Kaštel Sućurcu. Ona je također dodala kako će se utvrditi iz kojeg razdoblja datira pronađeni brod, tek kada se provedu analize radioaktivnog ugljika na drvenim elementima broda. U ovu su se akciju angažirano uključili djelatnici i učenici osnovne škole u Kaštel Sućurcu, izradivši tijekom čitavog provođenja istraživanja suvenire u obliku antičkog pitosa. 2002. godine dobili smo dojavu u Odjel za podvodnu arheologiju Hrvatskog restauratorskog zavoda o pronalasku dolija, jednog prošupljenog dolija. To je dakle jedna velika keramička posuda iz rimskog vremena i skupine amfora na položaju Trsteniku u Kaštel Sućurcu. Nakon stručnog očevida utvrđeno je da je riječ o značajnom nalazu i hitna akcija je organizirana kojom smo uspjeli podići iz mora čitavi keramički dolij. Utvrdili smo kako je riječ doista o vrlo zanimljivom i značajnom nalazu, jer je to jedini cjeloviti keramički dolij čije su stjenke sa svih strana prošupljene nizom otvora. Dakle, takvi se doliji pronalaze isključivo duž hrvatske obale, koliko danas znamo, nema ih u ostalim dijelovima Sredozemlja, a za sada je pretpostavka kako su korišteni za čuvanje žive ribe. Kod nas je evidentirano 7 takvih nalazišta do sada, 3 od njih su u Kaštelanskom zaljevu, a jedino u Kaštel Sućurcu je pronađen cjeloviti predmet. U ostalim slučajevima je riječ isključivo o ulomcima. Već 2002. godine dalo se naslutiti da bi u podmorju Trstenika da bismo mogli naći ostatke nekog broda. Međutim, nismo bili baš sasvim sigurni, tako da nismo puno u javnosti govorili o toj informaciji. I eto, ove godine se desilo da smo nekako na tom mjestu pokušavali definirati situaciju i pokazalo se kako je uistinu riječ o brodu dužine najmanje 15 metara, prilično dobro očuvanom i nadajmo se iz istog vremena kao i ostali nalazi. Za početak samih nalaza zaslužan je mještanin Kaštel Sućurca Neno Rokop, koji je dojavio da se na području Trstenika nalaze ostaci amfora, a Neno Lete nastavio je kontinuirano roniti.
uz potporu Ministarstva kulture te Muzeja Kaštela. Amfore će ostati sačuvane u Kaštelima. Iz konzervatorskog odjela ističu kako nije pronađen prigodan prostor, te sakupljena dokumentacija za pohranu broda. Stoga brod i dalje ostaje u moru. Unatoč tome, ova je provedena akcija za cijeli arheološki tim postala veliki izazov, a za Kaštelane još jedan dokaz o dodiru sa nekadašnjim drevnim kulturama, kojima je bilo veoma privlačno usidriti se na ovom našem području, o čemu trajno svjedoče netom pronađeni tragovi.